Gdje pobjeći na kratki izlet, a da uživate onako u atmosferi snijega, pijete toplu kavu i gledate u snijeg kako pada i jednostavno ništa, apsolutno ništa ne radite. Nama je najlogičnija odluka bila Gorski kotar i sad dvoumili smo se gdje otići jer nismo baš imali nešto para za one fine velike kuće, znate što ide u trokut, pa možete lijepo uživati. Ali smo zato nevjerojatno odlično prošli. Otišli smo u Mrkopalj, tamo smo našli full jeftin smještaj. Mrkopalj je inače koljevka skijanja i Mrkopalj je takvo slatko selo gdje doslovno imate tu jednu padinu, odnosno tamo je skijalište koje trenutno nije radilo kad smo mi bili tamo. Spuštali smo se, uspio sam naravno pokositi dijete, odnosno ono je mene, ali ajde. Mi smo uživali, potrefilo je se super vrijeme, bilo je sunce, vani smo se mogli sanjkati, ali jako puhalo i bilo je zima. Pogledajte vi samo ovaj smještaj. Bukirali smo dvoetažni stan, pogled nam je bio